Lijepa naša domovino, o junačka zemljo mila. Neka se naš pogled i naše misli zadrže na 12 uspravnih čempresa koji svojom nesalomljivom snagom simboliziraju nesebičnu žrtvu i hrabrost naših poginulih 12 hrvatskih redarstvenika. Polaganjem zajedničkog vijenca svoju počast odaće prvo obitelji poginulih hrvatskih redarstvenika zajedno sa sudionicima akcije. Vijenac u ime Vlade Republike Hrvatske kao vječni spomen i počast poginulim hrvatskim redarstvenicima polaže Davor Božinović, izaslanik predsjednika Vlade Republike Hrvatske Andreja Plenkovića, potpredsjednik Vlade i ministar unutarnjih poslova s izaslanstvom. Ne smije se i neće nikada zaboraviti naših 12 hrabrih hrvatskih redarstvenika, naših neustrašivih hrvatskih vitezova koji su svojom žrtvom u Domovinskom ratu omogućili ovo što danas imamo, slobodnu i neovisnu Republiku Hrvatsku. U polju uništenja vatrene krstitke i grudi me bole dok zovem usred bitke kad prokrva ću znat izvući ćeš me ti moju oružju, brat. Vjerujem da su me kolege na poslu u policiji cijenili i da sam im bio autoritet kojeg su iskreno poštovali. Tog kovnog dana u Borovo selo nisam ni trebao ići. Bio sam na stražarskom mjestu, ali bio sam uporan i odlučno sam rekao svom nadređenom: ako ne idem u Borovo selo, ja se neću vratiti u Nuštar. Početkom 1991. postao sam policajac. Silno sam želio braniti domovinu kako bi mom djetetu u budućnosti bilo bolje. Ako bi ljudi pjevali, pjevao bih s njima. A ako bi plakali, plakao bih s njima. Ako bi ljudi radili, radio bih s njima. I zato sam bio ponosan na svoj policijski poziv. Posljednji put od dragosti svoju sam majku štipnuo za obraz. Možda malo jače, pa je ostao trag. Vjerujem da neki kažu da sam tako ostavio uspomenu. Bio sam uvjeren kako se u Hrvatskoj ne mogu dogoditi nikakve strahote. I kako se pogotovo meni ništa ne može dogoditi. No, dogodilo se. Beskrajno sam bio ponosan što sam bio primljen na tečaj prvi hrvatski redarstvenik i što ću postati pravi policajac. Nema tko me u Vinkovcima nije poznavao. Pričaju da sam svojim policijskim kolegama bio uzor. Hvala im. Kažu da sam bio duhovit i da se sa mnom nitko nije mogao posvađati. Pa lijepo je biti pravi mirotvorac, zar ne? Jako sam volio policiju i beskrajno sam volio svoju domovinu. Mislim da sam se na poslu pokazao kao pravi policajac. Postao sam pripadnikom jedinice za posebne namjene. Iako sam volio svoj policijski poziv i stalno sam bio na poslu. Žao mi je što nisam uspio pojesti svoj posljednji ručak kojeg je sestra pripremila za mene. Svoj policijski posao sam obožavao. Prehlađen. Tek sam se vratio iz noćne smjene. Ponovno sam sjeo na autobus i ponovno otišao na posao. No, više se nisam vratio. Kažu ljudi da sam bio skroman, šutljiv i malo zatvoren. Ali znali su mi reći da sam dobar kao kruh. Prijateljstvo mi je bilo najvažnije. I bio sam presretan kad sam postao dio policijske obitelji. A na drugoj strani Republike Hrvatske
2. svibnja 1991. srčano braneći brdo Štrkovača iznad Polače u Zadarskom kraju, također se zdušno gradila i branila domovina Hrvatska. Franko Lisica. Imao je tek 23 godine, a bio je domoljub, čovjekoljubac, stihopisac i istinski policajac. Zemlja zemlji se vraća, a duša tvorcu svom. Ljubav od svega je jača, ti živiš u srcu mom. S osjećajima dubokoga poštovanja prema najvećoj žrtvi njihovih 12 života, zahvalna srca, i smjerno uputimo svoje molitve dobromu Bogu za njihov pokoj u vječnosti, kao i za pokoj svim poginulim, nestalim i preminulim hrvatskim braniteljima i žrtvama u domovinskom ratu.